Dobar dan ljudi, ja sam Mario Gabod, u ovom videu ćemo obraditi 3 moje omiljene vježbe za biceps. Reći ću vam točno kako se koja vježba izvodi i ukazat ću vam nekakve tipične pogreške i na kraju ovog videa ću vam dati nekakav program po kojem bi mogli raditi ove vježbe. Evo odmah ćemo krenuti sa prvom. Evo, ja sam pripremio prvu vježbu, to je stojeći biceps pregib sa šipkom. Odabrao sam ne za šipku, ali vi možete raditi i sa ravnom ili sa EZ. Sa EZ više volim raditi zato što mi je nekako bolje za hvat, ovi tu zglobovi mi nekako bolje funkcioniraju i ljepše mi stoje u prirodnijem položaju kad radim sa EZ, pa rađe izabirem to ako mi je već pri ruci. Sad ću vam demonstrirati par ponavljanja kako to točno izgleda, pa ću vam sve objasniti. Znači prvo, hvat je ovaj, znači uz dola pothvat. Primimo, stavimo se čvrsto, laktovi uz tijelo i ispustimo. Sada. Znači kad izvodimo ovu vježbu, kad dižete uteg spoda, ja uvijek volim svojim sportašima reći, znači leđa uvijek trebaju biti ravno pri podizanju bilo kakvog tereta sa poda. Nakon toga, početni stavljen, laktovi su uz tijelo i otprilike nadlaktica vam je ni sa torzom i sa nogama, znači nije ni previše naprijed, ni previše iza. Kada dižete, laktovi su isto cijelo vrijeme u toj poziciji i izdišete. To je to. Sad ću vam reći nekakve tipične pogreške koje se događaju prilikom dizanja. A to se većinom dešava ako vam je kilaža preteška. Znači, mlataranje laktovima, naprijed ili nazad. Sad ću vam demonstrirati kako izgleda kad ide prema naprijed. Nije dobro zato što ne radite biceps, nego uključujete u biceps i prednje rame. Rađe onda smanjite kilažu i odradite pravilno kako treba. Druga stvar, znači laktovi unazad. Njih možete dići skroz šipku i uključujete zadnje rame i trapezius. I još ima nekakva pogreška što je ljuljanje. To isto nemojte nikako raditi jer prvo može doći do nekakve ozljede u leđima, a isto tako znači da vam je jednostavno kilaža prevelika i ne možete sa njom raditi, pa onda rađe uzmite manju kilažu i odradite kako treba. Evo sad ću vam još jednom demonstrirati 5 pravilnih ponavljanja. I spustimo sa ravnim leđima. Eto, to je bila prva vježba, a sad idemo na drugu. Evo, pripremio sam i drugu vježbu, to je stojeći hammer pregib sa bučicama. Ovdje su dvije bučice po 12,5 kg. To nije moja maksimalka, ali pošto vam samo demonstriram, želim da vam što bolje pokažem tehniku, tako da se ja ne mučim da mogu što ljepše pokazati. Znači, primimo bučice, leđa su ravno, dignemo, blagi počučanj čisto da smo stabilni. Praktički je sve isto kao i kod ove prije vježbe, laktovi su uz tijelo, ne idu previše naprijed, ne previše nazad i izdišemo kad dižemo. Eto ga. Kao što sam spomenuo, sve je isto, znači ne smijemo previše naprijed laktove, ne smijemo previše iza, spojimo sa tijelom i radimo. Znači tipične pogreške znate, pravilno izvođenje sam vam pokazao. Još vam moram napomenuti da je ova vježba jako dobra i ja ju jako volim zbog toga što osim bicepsa uključuje i mišiće podlaktice i ovaj ovdje mišić koji se nalazi između bicepsa i tricepsa, a to je brachialis i on će vam doprinijeti punijem nekakvom i masivnijem izgledu vaše nadlaktice i ruka će vam izgledati moćnije. Zato ja jako volim ovu vježbu. Evo sad idemo na treću.
Evo, pripremio sam i treću vježbu, a to je koncentracijski ili koncentrirani pregib sa bučicom. Ona izgleda ovako. Lakat tu fiksiramo oko koljena, primimo bučicu i disanje ste primijetili, znači ja u ovim videima pokušavam baš onako jako disati da točno vidite kako to ide. Znači pri dizanju utega izdišemo, fiksiramo lakat na koljeno, leđa su ravno i praktički to je to, izdišemo. Što se tiče nekakvih tipičnih pogrešaka, ovdje je jako teško pogriješiti, ako dobro nađete poziciju, dobro fiksirate. Jedno bih vam preporučio da pazite da gumbavni dio leđa bude ravan, znači da ne radite ovako. Prvo samo snimite ovako sa strane da se vide leđa, znači nemojte ovako, nego se lijepo uvinite i radite ovako. To i nemojte doći u napast da izravnate rame zbog težine, onda vam je isto pretežak uteg, jednostavno uzmite manje. Znači recimo kad radite pa malo se tu. Znači ništa to, kad uđete jednom u poziciju, odradite to do kraja, koliko možete i to je to. Eto, ovo je bila treća vježba, a sad ću vam dati nekakav program. Što se tiče programa treninga za biceps, evo ja ću vam dati sad jedan svoj primjer. Uzmite si ove 3 vježbe ili neke druge, ili uzmite ove 3 i dodajte si još koju. Uglavnom po 3 do 4 serije od svake te vježbe, 8 do 12 ponavljanja neka bude. Što se tiče opterećenja nek vam bude nekakvih 12 RM. Šta to znači? To vam je kilaža koju možete u prvoj seriji, znači dok ste odmorni, možete ju dići 12 puta, 13 i ne. I s tom kilažom onda odrađujete sve ostale serije po 8 do 12 ponavljanja. Što se tiče pauza između serija neka vam budu nekakvih 90 sekundi. I što se tiče pauza između vježbi, uzmite si 2 do 3 minute. I ovaj znači program koji vam ja govorim i općenito programi koje sam snimao, to su nekakvi općeniti programi, vi ćete kroz treninge i kroz sve još upoznati dodatno sebe i onda ćete sebi još prilagoditi dodatno ono što vama najbolje odgovara. Evo, još jednom bih vam se svima zahvalio što pratite moj rad. Ako vam se sviđa, bacite like, bacite subscribe na moj kanal i dajte mi motivaciju da i dalje snimam ovakve videe i slobodno komentirajte ovdje dole, napišite mi komentare da li vam se sviđa video i koje teme želite da vam dalje snimam. Eto, ovo je isto bila tema snimana na prijedlog jednog mog pratitelja, tako da eto, hvala i njemu što mi je dao ovaj lijepi zadatak. Lijepi pozdrav!